dok se u zemljama Europske unije godišnje baca 88 milijuna tona jestive hrane, u zemljama trećeg svijeta 800 milijuna ljudi gladuje. Kako ti možeš pomoći? Promijeni navike. Kupuj pametno. Planiraj unaprijed što ćeš skuhati i koje ti namirnice trebaju. Kompostiraj. Tvoj vrt će ti biti zahvalan. Doniraj višak hrane socijalnoj samoposluzi ili podijeli s prijateljima. Jedi lokalno, misli globalno.